Danas je svetkovina uzašašća Gospodinova. Kako ove godine čitamo evanđelje po Marku, tako i na svetkovinu uzašašća Gospodinova čitamo odlomak sa samoga završetka evanđelja po Marku, pa i uvod u čitanje iz evanđelja započinje riječima svršetak svetog evanđelja po Marku. Poslušajmo taj odlomak. Svršetak svetog evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus se ukaza 11 i reče im: pođite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se. A tko ne uzvjeruje, osudit će se. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju. U ime će moje izganjati zloduhe, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popiju li što smrtonosno, neće im nauditi. Na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. I Gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Oni pak odoše i propovjedahu posvuda, a Gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim znakovima. 40 dana poslije svoga uskrsnuća Isus se ukazivao svojim učenicima, s njima se družio, s njima jeo, pio, razgovarao, a onda je 40. dan uzišao na nebesa. I od toga trenutka Isus je prisutan među svojim učenicima na drugi način. Prisutan je po svetim sakramentima i prisutan je po svojoj riječi koju on utvrđuje popratnim znakovima. Njegovi učenici riječ propovijedaju, a on surađuje tako što tu riječ utvrđuje, piše na svršetku evanđelja po Marku, popratnim znakovima, to jest pokazuje da je ta riječ istinita. Pogledajmo neke detalje u ovom tekstu na svršetku evanđelja po Marku. Isus kaže učenicima: pođite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Veoma zanimljiv izraz, mislim na ove riječi, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Ako usporedimo, na primjer, sa poslanjem koje Isus daje svojim učenicima, kako je to opisano u evanđelju po Mateju, tamo Isus kaže svojim učenicima da propovijedaju svim narodima, da sve narode krste. A ovdje kaže propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Jasno je da ovaj izraz stvorenje u prvom svom temeljnom značenju znači čovjek, da se odnosi na ljude, da su ljudi prvi primatelji riječi evanđelja, ali ipak nećemo se zaustaviti samo na tome i sužavati značenje riječi stvorenje, jer riječ stvorenje označava sve ono što je Bog stvorio. Prema tome Isus svojim učenicima kaže propovijedajte evanđelje svemu stvorenju u smislu da prema svemu što je stvoreno imaju evanđeoski odnos. Dakle, evanđelje se ne živi samo na relaciji čovjek-čovjek ili čovjek-Bog. Evanđelje se živi na svim mogućim relacijama. Evanđelje se živi u odnosu prema prirodi, u odnosu prema biljkama, u odnosu prema životinjama. I to je u naše vrijeme možda potrebnije istaknuti nego što je to bilo prije, jer naš osjećaj za ekologiju, nažalost, pobuđen je zbog toga što je zemlja zagađenija nego što je to ikada bila,
u svojoj povijesti, a uzročnik te zagađenosti i svih opasnosti koje iz toga slijede nije nitko drugi nego čovjek. Prema tome, to stanje zagađenosti, dakle kritično stanje u kojem živimo, plod je i naših nedostataka u vršenju evanđelja. I zato u naše vrijeme trebamo isticati duhovnu dimenziju odnosa prema zemlji, odnosa prema prirodi, odnosa prema svim biljnim i životinjskim vrstama. Pa možemo ići još i korak dalje. Božja stvorenja su i duhovna bića poput anđela, pa Božja stvorenja su i oni pali anđeli. I njima treba navještati evanđelje, jer Isus je to činio za vrijeme svoga djelovanja. Isus se susretao s takvim zlim duhovima i njima je navještao evanđelje tako što je ljude oslobađao od njihova zla utjecaja. I tu moć, tu sposobnost, te darove da propovijedaju, da izganjaju zloduhe, da novim jezicima zbore, da im ništa ne može nauditi i da polažu ruke na nemoćnike i tada njima biva dobro, te darove Isus daje i svojim učenicima. I tek pošto je svoje učenike obdario svim darovima, Isus tako u jednoj jedinoj rečenici kaže se u Evanđelju po Marku: i gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Ima još jedna rečenica koju svakako treba prokomentirati, a to je ovo upozorenje koje glasi: tko uzvjeruje, pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. Dakle, Isus pitanje spasenja ili osude zapravo stavlja u naše ruke. Mi sami biramo hoćemo li uzvjerovati, krstiti se, što znači ući u sinovski odnos s nebeskim Ocem i tako se spasiti, ili nećemo uzvjerovati, nećemo ući u taj odnos i tako biti osuđeni, to jest ne živjeti u zajedništvu s Bogom. Stoga bih ovdje spomenuo i jedan naš pučki naziv za današnju svetkovinu Uzašašća, a to je Spasovo ili sveti spas. Ne bez razloga upravo današnji blagdan, to je današnja svetkovina, naziva se tim nazivom Spasovo, jer Isus sa svojim ljudskim tijelom uzlazi na nebesa i kao što se jednom izrazio naš glasoviti teolog Tomislav Šagi Bunić, od Isusova Uzašašća i čovjek jedan prebiva u presvetom trojstvu Oca i Sina i Duha Svetoga, jer je Isus uzašao, sjeo s desna Bogu sa svojim čovještom, što znači da se u tom događaju ostvarilo potpuno zajedništvo između Boga i čovjeka, između Boga i čovještva, između Boga i čovječanstva. A spasenje je upravo to. Kada nas netko pita što znači spasiti se, što je to spasenje, odgovor je da je spasenje prvo život u potpunom zajedništvu s Bogom. I mi u to potpuno zajedništvo s Bogom ulazimo ako uzvjerujemo, ako se krstimo, to jest ako uđemo u sinovski odnos s Bogom i tako, jedino tako živimo u punom zajedništvu s našim nebeskim Ocem.